Članovi kulturno-umjetničkih društava i dalje se ne smiju sastajati. Potvrđeno je to još jednom od strane Nacionalnog stožera civilne zaštite produženje mjera od 1. do 15. travnja. Spoznali smo koliko je to štetno i opasno s jedne strane za općenito kulturno-umjetnički amaterizam. Stoga su sredinom ožujka Nacionalnom stožeru i Ministarstvu kulture i medija iz Hrvatskog sabora kulture poslali dopis pod nazivom Diskriminacija udruga kulturno-umjetničkog amaterizma u odnosu na sportske udruge. Novi dopis sličnog sadržaja stiže i poslije najnovijeg produženja mjera. Pa smo to u jednom dijelu uspoređivali sa članicama sportskih organizacija, kojima je dozvoljeno i treniranje i nastupi, odnosno natjecanja, i u zatvorenim i u otvorenim prostorima donedavno, evo sada od neki dan od prvoga, samo na otvorenim prostorima. Pa smo mi tražili i pokušavamo dobiti mogućnost da i mi sa našim članicama održavamo probe na otvorenom prostoru. Hrvatski sabor kulture svjestan je ozbiljnosti posljedica širenja bolesti COVID-19 ne traži dopuštenje održavanja kulturno-umjetničkih izvedbi, programa i manifestacija, stoji u dopisu, no jednako tako smatraju da je neophodno radi održivosti udruga dozvoliti održavanje proba na otvorenim prostorima na način da pritome ne smije doći do kontakta između članova i u skladu s propisanim epidemiološkim mjerama. Na taj način izjednačile bi se tvrde epidemiološke mjere za sportske treninge s onima za probe udruga kulturno-umjetničkog amaterizma. Mislim da bi nam to koristilo, da bi nam to koristilo i zbog našeg programa i to, ali bi nam iznad svega koristilo od držanja tih društava na okupu. Ja se bojim osobno da će biti vrlo teško pokrenuti rad u mnogim društvima, pa čak i u onima u većim mjestima. Do sada su uvijek bili u prednosti oni koji su radili sa studentima. A sad su oni zakinuti totalno jer studenata nema uopće. I u Donjim Andrijevcima članovi KUD-a s nestrpljenjem čekaju popuštanje mjera i povratak na probe i nastupe. Probe se ne održavaju, znači nemamo pristupa našim, općenito našim skupovima, što normalno kroz to sve ne rade se pjesme, znači ne rade se plesovi, nema druženja koja će to opet povratiti nazad sve ljude na ono na čemu smo bili. Tu dolazi do gubljenja, iskreno, da moram reći tako, i volje članova. Folklorni ansambl Broda također je na mukama zbog aktualne pandemije. Dva programa 57. Brodskog kola već su odgođena, a potpuno je neizvjesno što će biti s onima u mjesecima koji su pred nama. Središnji program je dječja smotra folklora, folklorna večer, ona središnja manifestacija i sve to smotra izvornog folklora, sve to nam je u jednoj određenoj pripremi, ali jako nas brine sada ko bi mogao sudjelovati u tim programima. Hrvatski sabor kulture za svojih 1026 udruga, 2345 izvođačkih sastava i 80.000 članova tako traži dozvolu za probe na otvorenom, no i nadoknadu dijela troškova koji dolaze na račune udruga bez obzira što ne rade. Da se našim udrugama naknadi isto troškovi boravka u prostorima, fiksni troškovi, troškovi energije. Imamo određene mi troškove za bankarske usluge, imamo troškove ovoga vođenja knjiga, knjigovodstvene usluge. Jer mnogima prijeti likvidacija udruga, tvrde iz Sabora kulture, te dodaju, za udruge kulturno-umjetničkog amaterizma nije osigurana niti potpora za očuvanje radnih mjesta za one radnike s kojima imaju sklopljen ugovor o radu, a koje su primjerice ostvarile udruge sportske rekreacije, što je, tvrde, dovelo do nejednakog radno-pravnog statusa hrvatskih državljana u kulturi i sportu.